Dobar vam dan. Kao što vidite, malo sam, neću reći promukao, imam muževniji glas malo nego obično, nadam se da vas to neće smetati. Bude li mene smetalo, prepustit ću riječ mom uvaženom sugovorniku i gostu u studiju, Anti Đapiću. Dobar dan. Lijep pozdrav vama i vašem gledateljstvu. Predsjedniku političke stranke Desno, ali nije tu kao taj, nego je tu kao bivši predsjednik HSP-a i saborski zastupnik nekadašnji koji je predlagao zakon o lustraciji, ima tomu, može se brojati u desetljećima. Prvi put 1998. a drugi put 99. Da, evo našao sam upravo na internetu, HSP je zakon o lustraciji predložila 98. i 99. i oba puta je odbijen većinom glasova zastupnika. Ne, nije samo odbijen je da uopće se uvrsti u dnevni red. Dakle, poanta zakona koji on se zvao kolokvijalno zakon o lustraciji, to se to zvao zakon o otklanjanju posljedica komunističkog režima. Dakle, on je bio predlagan od strane HSP-a i mene koji sam ga predlagao u ime stranke 98. i 99. Ali interesantan je taj 98. Kada je prigodom utvrđivanja dnevnog reda, tada je klub HDZ-a izašao njihov predsjednik kluba ili u ime kluba netko i skinio ga sa opće sa dnevnog reda. Tako da nije bilo ni mogućnosti otvaranja ozbiljne rasprave o tome hvale vrijednom zakonu koji smo puno truda uložili kako bismo ga napravili. Što bi suci rekli, odbijen je uopće da se o njemu ovoga raspravlja. Kad se raspravlja, onda je odbačen, ako ga ne prihvate. Ali bez rasprave, kad ga se liše, onda dobro, on je imao svoju javnu raspravu, dakle, i mimo parlamentarne rasprave. Dakle, to je bilo interesantno vrijeme, dakle, to je bilo nešto zima i rano proljeće 98. godine, kada je u dosta medija u Hrvatskoj tada se o tome raspravljalo. Međutim, upravo možda je ta rasprava koja je bila zaista interesantna u javnosti i među zainteresiranim stranama, do toga da je neki se bojali da se o njemu raspravi, da dođe do glasovanja, možda čak i tajnog u Hrvatskom saboru, tada u Hrvatskom državnom saboru, i bilo je skinuto sa dnevnog reda. Da, pa evo, pročitat ću šta piše. Da se predlog zakona odnosio na sprečavanje nositelja nekadašnjih visokih dužnosti u komunističkoj partiji, tajnim policijama, obavještajnoj službi, da i danas budu nositelji vlasti, imaju visoka politička mjesta u Republici Hrvatskoj. Taj dio prijedloga bio je sporan s obzirom na to da je moguće da je suprotan Ustavu i drugim zakonima Republike Hrvatske koji brane diskriminaciju po političkoj osnovi. A zbog raširene slične prakse u zemljama Europe, osudilo ga je i Vijeće Europe u svojoj rezoluciji 1096, kojom lustraciju dopušta samo protiv onih koji su svojim djelovanjem kršili ljudska prava, a ne protiv svih dužnosnika prethodnog političkog sustava. A naravno, dakle, to je bilo nategnuto tumačenje te rezolucije Vijeća Europe, naime upravo obrnuto. Dakle, naš zakonski prijedlog koji smo mi predlagali bio je rezultat pomne analize poljskog zakona o lustraciji i slovenskog, koji nije isto također nikad zaživio, kojega je radio gospodin Janez Janša i njegova politička stranka. Dakle, mi smo između poljskog i slovenskog modela tražili rješenje za hrvatske specifičnosti i mislim da smo dali izvanredan prijedlog zakona. Po toga danas kada gledamo ovu raspravu koja se ponovno otvara nakon 20 godina gotovo oko lustracije, čudi me da neki koji govore o lustraciji i koji su inicijatori toga nisu ni pročitali naš zakonski prijedlog koji bi im dao odgovore na brojna pitanja i ne bi ih dovodio u neugodne pozicije da kada otvore tu temu onda ne znaju šta bi o njoj praktički kazali, jel? No da, evo, dali ste mi šlagvort, o njoj se u zadnje vrijeme govori kao, odnosno najavljuje se ipak lustracija. Čuli smo u predizbornoj kampanji, najavljivao je predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko. Na tom tragu su i odbori te stranke, pa lustraciju na svim razinama najavljuje ili predlaže HDZ-ov odbor za branitelje, zajednica branitelja Gojko Šušak, tajnik HDZ-ovog odbora za branitelje Josip Vidović, kojeg smo evo zvali nekoliko puta i prije emisije, ali ne javlja se, dao je punu potporu tom predlogu je dao i Tomislav Karamarko, a oni su sad već smijenjeni ministrom branitelja Mijom Crnojom sve to stavili u program njegovog ministarstva. Kaže gospodin Vidović, tajnik HDZ-ovog odbora za branitelje, napravili smo program, on je usvojen i u njemu se vidi da će se
vratiti dostojanstvo hrvatskim braniteljima provedbom lustracije. Postići će se zajedništvo i branitelji će biti sretni i zadovoljni, a Republika Hrvatska će procvjetati, rekao je Vidović, misleći ne samo na lustraciju, nego i na objavu registra agresora, registra izdajnika nacionalnih interesa, registra nelegalno provedene privatizacije. Da, ovo dalje već nešto drugo. Dakle, samo da sad čujemo, imamo na telefonu našega kolegu, donedavnog na televiziji, sada je saborski zastupnik, laburista, Jaroslav Pecnik, koji tako godinama proučava stanje u cijeloj Europi, posebice srednjoj i istočnoj, tu je ekspert za to. I gospodine Pecnik, dobar dan. Dobar dan. Evo, čuli smo danas od gospodina Glasnovića, saborskog zastupnika HDZ-a, koji je recimo najglasniji, i prezime mu govori, jel, zagovornik provedbe lustracije. Danas je na četvrtom u studiju 4 HTV-a upravo govorio kako lustraciju treba provesti jer se provele sve europske zemlje osim Hrvatske i Slovenije, valjda. Je li to istina? Pa naravno da nije, ali sada, pazite, različite su tipovi oblici ilustracije bili u postkomunističkim društvima. Najbolje je ilustracija provedena jako sa puno mana u Češkoj, gdje recimo dan danas postoji takozvani institut za totalitarizam koji izdaje brojne publikacije gdje se ljudi tamo ozbiljno bave fenomenom ilustracije. Ilustracija je zapravo značila da se, to je neka vrsta javnog sramoćenja za one koji su obavljali određene dužnosti u partiji i obještajnom aparatu, pri tome su kršili ljudska prava, a u slučaju da se žele ponovo politički aktivirati, onda zapravo oni su morali prije toga dati izjavu da li su radili za tajne službe ili nisu. Ukoliko su lagali, a žele se politički aktivirati, tada zapravo država ima pravo da ih javno sramoti. Nešto slično, ali daleko blaže je bilo u Poljskoj, tamo je također postoji institut za povijesno pamćenje. Ilustracija na pravi način jedino je provedena zapravo u istočnoj Njemačkoj, ali istočna Njemačka je pripojena zapadnoj Njemačkoj i onda je ta, kako da kažem, analiza, nadgled rada, štazija, tajne službe išla nekim drugim putovima nego li što je to kod nas i u ostalim komunističkim društvima. Ali za svaku ilustraciju je zapravo danas već debelo kasno. Ja jesam bio odmah za ilustraciju 90. godina kada je došlo do promjene sustava i kada se o tome počelo govoriti. Međutim, do ilustracije nikada nije došlo i neće ni doći. Ovo je zapravo samo divna zavjesa kojom se treba na neki način relativizirati određeno političko nasljeđe. A smisao je u tome da su 90. godina ogroman dio partijskog kadra je prešao u HDZ. Dobar dio obavještajnog aparata, sigurnosnog aparata je ušao u sastav HDZ-a, tipa Perkovića, a dobar dio emigranata ili jedan dio emigranata hrvatskih, kako da kažem, nacionalista, pri tome ne mislim ništa loše, nego znači ljudi koji su smatrali da Hrvatska treba imati samostalnu državu i tako dalje, također su bili vezani uz komunistički obavještajni aparat, odnosno bili su udbini doušnici, suradnici ili u svakom slučaju ljudi na vezi. Tako da danas zapravo zagovarati ilustraciju znači zapravo samo pozivati na obračun sa političkim, danas političkim neistomišljenicima, a registar izdajnika je zapravo ili nacionalnih izdajnika je zapravo najbolji primjer što se po time želi reći. Ja bih podsjetio ovdje samo na riječi gospodina Karamarka prije neki dan u Imotskom, kada je pokušao objasniti da ilustracija nije lov na pojedine ljude, nego da se radi o promjeni društvene klime. Kaže on, lustracija je borba za suvremenu hrvatsku državu s pravilnim i čistim definicijama. Lustracija je naša odluka da ne želimo imati posla s vrijednostima prije 90. godina. Međutim, ako vi želite odbaciti jedan dio povijesti, a to je karakteristika svakog totalitarizma, onda ste krenuli vrlo opasnim putem. Znači, želite pisati jedno bitno povijesno razdoblje. Jer Hrvatska nikada ne bi, naravno, prije svega to treba zahvaliti na Domovinskom ratu, odnosno ljudima koji su sudjelovali u obrani Hrvatske, suprotstavili se agresiji i tako dalje, ali također na tom nekom političkom planu da nije bilo temelja Zavnoha i Avnoja, Baditerova komisija nikada zapravo ne bi donijela odluku koju je donijela, a to je da zapravo Hrvatska krene u osamostaljenje. I u tom smislu govoriti da će se ustavom zaštititi
domovinski rat, da će se Ustavom zaštititi branitelji, doktor Tuđman i tako dalje, a sve zapravo onda to vezati uz lustraciju, zapravo govori da se vrši jedan civilizacijski korak unazad, jer umjesto da se bavimo stvarima koje su doista danas bitne, mi se bavimo poviješću koja ima smisla i treba se baviti, ali ne na način da to postane politički program i da to postane ovaj, neka vrsta specijalnog rata protiv onih građana Hrvatske koji ne misle kao Karamarko, koji ne misle kao HDZ i u svakom slučaju traže građansku, a ne neku nacionalnu ili nacionalističku zajednicu u kojoj su građanske vrijednosti potisnute u drugi plan. Gospodine Pecnik, samostalnu Hrvatsku ste dočekali politički na čelu SDP-a u gradu Osijeku. Plašite li se da bi lustracija zbog toga mogla zahvatiti i vas? Pa ja sam bio jedan od rijetkih koji je odmah 90. godine još dok je bio SKH, kada je SKH počeo rastavati, bio onaj koji je zagovarao da treba provoditi lustraciju. Prema tome, to se na mene nikako ne može odložiti, jer ja nisam imao nikakve veze sa obaveštenim aparatom. Na koncu kod nas je sam sam bio predmet obrade UDBA, a to ste vidjeli u razno raznim dosjeima nacionala, ne znam, odnosno dosjeima koji su objavljeni u našem tisku, u različitim tiskovinama. Prema tome, ja sam bio predmet observacije i onom sustavu i ovom sustavu kao član Hrvatskog helsinškog odbora. Ali u svakom slučaju, činjenica je jedna da veliki broj ljudi koji su bili u partiji ili u SKH, su zapravo upravo i prešli u HDZ da bi za sobom zatrli tragove onoga nečasnoga što su radili. Na koncu konaca, taj spoj nacionalizma i komunizma stvorio neku vrstu novog nacional-bolševizma, čije zapravo rezultate i nam danas najbolje osjećamo u tom negativnom kontekstu i smislu. Uh-huh. Dobro, koja još država osim Hrvatske i Slovenije nije provela lustraciju u Europi? Pa pazite, mi često miješamo neke stvari. Otvaranje arhiva, dosjeja zapravo ne znači ilustraciju. Recimo Rumunjska je otvorila pristup dosjeima, ali ilustracija tamo maltene nije provedena. Bugarska slično, Slovačka slično. Znači Mađarska nešto se počelo, ali ne previše. Zapravo kažem vam, jedini model to je istočna Njemačka, ali to treba staviti u kontekst koji sam rekao, jer njenog pripajanja, odnosno ne pripajanja, nego povezivanja u jedinstvenu državu, što Njemačka svakako jeste i što je bila suludo da bude podijeljena na istočnu i zapadnu, odnosno građansku i socijalističku, i češki model, pa i donekle i poljski, ali pa kažem poljski je tu blaži, koji su zapravo išli u nekom segmentu do neke granice. Sve ostale zemlje zapravo o lustraciji, recimo baltičke zemlje, nema uopće govora o lustraciji i tako dalje. Znači, to su sve zemlje koje su pripadale Ukrajina i tako dalje, to su sve zemlje koje su pripadale bivšem socijalističkom bloku, koje su bile dio Sovjetskog saveza ili su bile u sklopu Sovjetskog imperija socijalističkog. Da. Hvala vam lijepa, gospodine Pecnik, na razgovoru. Do neke sljedeće prigode. I hvala vama, hvala prijedno. Gospodine Đapiću, uistinu, postoji li opasnost da trenutačno vladajući podvuku crtu negdje na početak Domovinskog rata i kažu ne želimo imati ništa sa onim što se dogodilo prije i otprilike izbrišu taj dio povijesti, kao što je gospodin Karamarko, koliko se sjećam, ne znam je li sad to vraćeno, ali jedno vrijeme nije bilo na internetu, na stranicama HDZ-a ništa iz razdoblja kad je recimo Ivo Sanader bio predsjednik stranke. Ne možete uopće naći podatke o tom razdoblju, kao da je izbrisano. Prije nas potop, A i činjenica je ovo da Badinterova komisija ne bi s takvom lakoćom i sigurnošću priznala Hrvatsku u avnojskim granicama, da nam Ustav iz 74. nije dao temeljno pravo na samostalnost. Dakle, to brisati znači brisati i izvorište Hrvatske države. Ono može biti u Domovinskom ratu na jedan način, ali pravno gledano izvorište je u Ustavu iz 74. Ma znate, to je sad veliko pitanje što bi bilo da ne bilo toga, bili Banditerova komisija napravila to ili nešto drugo, jer je u konačnici priznanje Hrvatske države osigurano zbog toga što je
kako je govorilo se popularno ona doba, hrvatska strojnica bila na hrvatskom ramenu i hrvatska strojnica osigurala međunarodno priznanje, da hrvatska oružana snila nije kontrolirala najveći dio hrvatskog prostora, da narod nije pokazao svojim plebiscitom na svakom pogledu, ne samo pitanjem referenduma, nego i čitavim nizom drugih aktivnosti, da je hrvatski narod odlučio po svaku cijenu stvoriti hrvatsku državu, nikakve odluke Banterove komisije ne bi tome mogle dovesti. Prema tome, jasno da se ne može karicama prerezati kao pupčanom vrpcom hrvatska povijest. Ovdje je pitanje gdje je granica, gdje bismo mi to presjekli. Dakle, sve što, ono što ima ona izreka, ništa što je ljudsko nije mi strano tako, ništa što je hrvatsko nije mi strano ni nepoznato. Prema tome, mi trebali bismo iz hrvatske povijesti učiti, ne ponavljati pogreške i izvlačiti ono što nam može biti od koristi u svakom trenutku. Međutim, činjenica jest da naša referentna točka glavna treba biti Domovinski rat, jer na njegovim temeljima stvorena hrvatska država i opstala je hrvatska država. Jel? Da. Kad sam ovo rekao, ja sam mislio na pravni temelj. Dakle, bilo nam je puno lakše kad smo znali da smo imali da, pitanje je koliko je to pravo nama odgovaralo. Dakle, sada ne otvaramo temu, ne pobignemo od ove teme ilustracije. Ne. Međutim, ako kažemo oko toga, pitanje je li to nam uopće dobro bilo. Dakle, Danhofske granice nisu prirodne i stvarne granice hrvatskog naroda i hrvatske države. Mm-hmm. Dakle, a to je vječna tema koja će se uvijek otvarati, ali onda ona otvara puno širi aspekt i srpske i politike prema Hrvatskoj i tako dalje. Prema tome, pitanje, ajmo reći da to bio neki kompromis, ali da to nije ono što je bilo odlučujuće u priznanju hrvatske države, nego svi ovi drugi elementi kojima sam govorio. Ali ovo kada kolega Pesnik govori o ilustracijama gdje negdje jesu, negdje više provedene, one su svugdje provedene, osim u Hrvatskoj, Sloveniji, na ovaj ili onaj način. Dakle, i ovo otvaranje dosjeja u Rumunjskoj, Bugarskoj, one su također jedan od oblika ilustracijskog. Što je ilustracija? Znači latinske pročišćavanje. Dakle, čim vidio sam ove neke kolege koji su izlazili s ovom inicijativom, da nisu razumjeli bit, što je biti ilustracija. Ilustracija stvarno, da, ilustracija ne znači progon, ilustracija ne znači kazneni progon nekoga, nego u doba kad sam ja to predlagao prije 20 godina, intencija je bila da negdje oko 1000 ljudi koji su zaista bili povlaštenici komunističkog sustava, dakle povlaštenica, dakle oni koji su odlučivali o ljudskim sudbinama, o životu, dakle ne možemo mi sad mislim, reći da nakon tih godina, u tom kad sam ja to predlagao, 98. i 99. godine, da nije bilo oni koji bili time zahvaćeni. Tada bi 100% bili zahvaćeni jedan dobar dio tih ljudi. Međutim, naša analiza je govorila da to nije moglo biti više negdje od 1000 ljudi koji bi bili ilustrirani, a šta to znači? To znači da se ne bi mogli baviti javnim državnim poslovima od opće nacionalnog i društvenog interesa, ali to nije znači da bi oni morali biti po zatvorim, nego bavi se onda gospodarstvom, privatnim poduzetništvom, ali ne bi mogao neko koji je bio, na primjer, UDBA-in cenzor u Vjesniku, jel, neću govoriti o imenima, ne bi kasnije mogao biti jedan najugledniji, najpoznatiji urednika, glavni urednika jednog od najmoćnijih medija u Hrvatskoj. Prema tome, to se nije moglo tolerirati. Kolega Pesnik je rekao istočni njemački model. To je model koji bi ja inače osobno zagovarao, ali on nije realan u provedbi Hrvatske, jer nas je premalo. Mi nemamo ni puno ni sposobni, mali smo narod, pa nas nema. Ne? Međutim, da smo trebali provesti ilustraciju, tada to obavezno. Ovo sada se ilustracija očito često miješa i sa nekim drugim političkim implikacijama i političkim ciljevima. Ja bih bio puno sretniji da je oko ove teme koja je otvorena u zadnje dana ilustracije, da nju izravno konkretno otvori HDZ, ako je želi otvoriti. Mislim da je bila nespretno da to otvaraju hrvatski branitelji. Jer pazite, to je jedna tema u kojoj trebaš, kad otvoriš temu ilustracijom, da moraš znati u emisijama, sučeljavanjima, moraš je znati obraniti, moraš znati što s njome hoćeš postići, moraš je fokusirati na nešto što je realno ostvarivo, a ne to povezivati sa popisom izdajnika, recimo, u Hrvatskoj. Ali oni to ne znaju još uvijek. U HDZ-u to još uvijek ne znaju. Ja sam razgovarao danas s nekoliko HDZ-ovaca, članova HDZ-a, ljudi bliskih. Pričavam se da mi pobjegne misao. Ne bi, nije dobro da se ilustracija kao jedna civilizacijski doseg jednog lijepog dijela zemalja tranzicija se koristi samo pre izborne svrhe. Mm-hmm. Dakle, ilustracija, ako o njoj govoriš kao nečem izbornom jednom procesu, projektu, zbog toga dobiješ i puno glasova, ona se na neki način trebaju barem predložiti u Hrvatskom saboru. O njoj kriterije, dakle, postoje čitav niz kriterija. Ako ništa, otvoriti javnu raspravu,
kao što je treba otvoriti jednu raspravu o pobačaju, o nekim drugim temama, dakle otvoriti raspravu. To ne znači da će se to i usvajati, donositi, ali nama je ta rasprava potrebna. Dakle, mi smo ovdje bili par puta polemizirali i po medijima vidim da se recimo jedan podat za dom spremni da se kad se to pojavi negdje, onda to takva tema bude za raspravu u kojoj svaka vrsta polemičnog stava oko toga da to baš nije sve tako negativno se doživljava kao u najmanju ruku ustaširanje, a sa druge strane kada otvarate temu lustracije i od toga da ne mogu ostati posve netaknuti polaštenici prošlog sustava, tada se to doživljava kao žestoki udar na demokraciju, na ljudska prava, na medije, ne znam što sve ne. I mislim da tu treba se othrvati, ali mislim da model, način kojim se to počelo raditi posljednjih 15-20 dana, da nije model koji će dobiti potporu šire javnosti. Uh-huh. No dobro, ima li smisla danas provoditi lustraciju 5-6 godina poslije osnutka? Ja mislim da je se Lex Perkovićem i procesom Josipu Perkoviću otvoren je nova mogućnost, novi model, a to je da zaista državno odvjetništvo u Hrvatskoj i nadležne institucije počnu raditi svoj posao, da oni koji su zaista u komunističkom sustavu odgovorni za eklatantno kršenje ljudskih prava, zato odgovaraju kazneno. Ovako ako stvarate nešto džuture, nešto u kompletu gdje svako može biti ili gotovo svako dotaknut zato što se nekome nešto ne sviđa, mislim treba biti vrlo oprezan, ali Karin, treba praviti razliku između kaznene odgovornosti i političke odgovornosti. I moralne odgovornosti. Dakle, ja nisam pro toga da se otvore dosjeji i da, recimo, ako se Ante Đapić kandidira za bilo koju relevantnu funkciju koja se tretira, koja funkcija povlači ispunjanje lustracijskog upitnika listića, ako ja hoću biti gradonačelnik grada Osijeka, izvoli ispuni golube moj listić i na pitanje jeste li bili djelatnik ili suradnik tajnih policija, ako kažem nisam, dopusti da se to provjeri, ako nisi svaka čast, ako jesi, da te onda izborno povjerenstvo skine sa liste. Ili u najmanju ruku, kao što je bilo u Češkoj model o kome govori kolega Pesnik, da se objavi da je neko lagao, pa ako to biračima ne smeta, biraj ga. Dakle, nije intencija strpati u zatvor, ali ako je neko radio kaznena djela, na primjer organizirao, naređivao likvidacije političkih emigranata, onda je to nešto što mora pod kaznenu odgovornost ići, kamo li ilustraciju. No dobro, ovo je politička odgovornost. Što sad 26 godina nakon što smo praktički međunarodno priznati kao samostalna hrvatska država, što sad uopće to znači? Pa nema ljudi. Dakle, netko tko bi bio zahvaćen lustracijom, to nisu bili 20-godišnjaci. To su bili ljudi koji su već duboko bili u sustavu, koji su se potvrdili i tako dalje. Ti ljudi su sada ili u mirovini ili su već mrtvi. Ako fokusiramo lustraciju na ono kako je bila moja intencija prije 20 godina, dakle, to je bilo, rekao bih, uklanjanje na određeno vrijeme, dakle ne doživotno, dakle od 5 do 10 godina, ovisno od funkcije koju neko obnaša. To je bilo pred 20 godina, a danas? Tada je to imalo smisla. Koliko je danas to smisla, o tome treba raspraviti. Dakle, nisu svi ni prestari da se to radi. Više se radi, rekao bih, o moralnoj i političkoj kategoriji, nego o kaznenoj. Vi ste imali, recimo, neke ljude koji bi bili jako lustrirani, itekako potrebno lustrirani, najmanje lustrirani, a recimo bili su glavni ljudi u dijelu, ja neću govoriti o imenima, nemam namjeru tu, kad smo to radili, tada su bili u punoj snazi, su kreirali hrvatsko javno mnijenje. Dakle, to kada nespretno kažu neki sad koji iniciraju, lustraciju pa kaže, treba medije lustrirati. Ne mogu se lustrirati mediji, ali pojedinci iz medija apsolutno i dan danas ih ima koji imaju bitne, važne uloge, pišu i kreiraju javno mnijenje, a radili su dobar dio svoga života kontra stvaranja Hrvatske države, kontra opće hrvatske riječi, hrvatskih općih interesa, i mislim da javno zato mora znati tko je to. Mislim, ne znam. To spada u njihov politički stav, to ne znači da su bili dio obavještajnog sustava ili ne, ali, čini kaznena djela. Govorimo o kriterijima. Da. Dakle, ako može bi da se radi i o kaznenom djelu. Recimo, mi imamo danas i suce, ja neću opet govoriti menima, ponašaju visoke dužnosti, a sudjelovali u montiranim političkim procesima zbog hrvatskog nacionalizma. Da. Ne može takav sudac biti sudac Vrhovnog suda, recimo. A dobro, suci su, ne može biti opće sudac. Suci su pročišćeni 90. ali vratimo se na medije. Pa nije to tako, to vi puste što je to. Vratimo tako, se da. Na medije, imamo na s druge strane telefonske veze Sašu Lekovića, predsjednika Hrvatskog novinarskog društva. Saša, Bog, čujemo se. Dobar dan, pozdrav vama, vašim gostima i slušateljima, odnosno gledateljima. Ja sam na ulici, tako da
vas molim ako možete malo glasnije govoriti. Može, nema problema. Ispričavam se ako bude nekakvi smetnji. Dakle, priča se eto da bi među prvima koje bi trebalo lustrirati bili neki od novinara, bivših urednika itd. O kriterijima se još uvijek ne govori. Je li dovoljno to da su oni bili protiv samostalne Hrvatske države? Spadali to u njihov novinarski stav? To nije kazneno djelo biti protiv na ovoj ili onu stranu političkog spektra. Ako su ugrožavali ljudska prava nekome, onda ili bili u sustavu obavještajnih službi ili tajnih, to je druga stvar, ali ako je neko pisao na određeni način, ne znam, jeste li razmišljali o tome što se govori u Hrvatskom novinarskom društvu, postoje li neke osobe još uvijek koje su na tako istaknutim pozicijama da bi ih trebalo lustrirati? Prije svega, govoriti danas o lustraciji na način na koji se govori je besmisleno i opasno, jer oni koji to govore ili nemaju pojma što govore, o čemu govore, ili vrlo dobro imaju pojma, što mislim da je u većini slučajeva zapravo tako, i zapravo samo žele širiti paniku, žele producirati mržnju i žele povećavati strah i time učvršćivati strah o vladu koja, nažalost, čini se na pomolu. Naime, da li je netko radio u tajnim službama ili je na bilo koji drugi način ovoga radio nešto što se danas smatra lošim ili pogrešnim, nije stvar, dakle, da li on radio, kao što se govori, protiv Hrvatske ili ne znam što, to nije stvar ničije procjene. Prije svega postoje zakoni, a postoje nekakve valjda i etički kodeksi i principi. Danas govoriti o tome kako postoje mediji u kojima rade neki ljudi koji su navodno imali nekakva kodna imena je čisti bezobrazluk. Kako netko ima dokaz za nešto, onda to treba reći. Međutim, dokaza očito baš nema. To je jedna stvar. Naravno da i u medijima su u bivšoj državi u kojoj je bio jednopartijski sustav, da su i novinari vrlo često bili indoktrinirani i da su bili, kako se ono govorilo, društveno-politički radnici. A međutim, ja sam radio 14 godina u bivšoj Jugoslaviji, nisam nikad bio u partiji, nisam bio nikakav doušnik, niti sam na bilo koji način ovog radio bilo što osim profesionalno svoj posao. Dakle, tako nešto je zaista opasno. Drugo, u Hrvatskom novinarskom društvu, ako je to netko zaboravio ili nije nikad znao, još 1992. Hrvatsko novinarsko društvo se javno oglasilo i ispričalo svim onima koji su recimo izbačeni iz Hrvatskog novinarskog društva, pogotovo nakon Hrvatskog proljeća, zbog političkih razloga, rehabilitiralo ih. Po jednom od tih kolega je nazvana i najvažnija nagrada za životno djelo Hrvatskog novinarskog društva, a po drugom, gospodinu Krešimiru Džebi je nedavno na inicijativu Hrvatskog novinarskog društva nazvan jedan javni prostor, jedan prolaz u Karlovcu. Toliko o tome. A ako netko ima bilo kakav dokaz da danas u Hrvatskom novinarskom društvu radi netko, neki novinar ili novinarka, koji je počinio kazneno djelo protiv Republike Hrvatske ili je, dakle, počinio bilo što je nemoralno, neetično i nije u skladu sa kodeksom časti hrvatskih novinara i statutom HND-a, ja ga molim neka mi to javi što prije. Nažalost, ja sam čuo svakakve objede, čak i na svoj račun, ali nikad nisam vidio ni jedan ovaj konkretan primjer. Što naravno ne znači da ih nema, kao i svim drugim službama. Na kraju, oni koji najviše viču da traže ilustraciju u medijima ili drugdje, bi se trebali okrenuti oko sebe, jer u njihovim strankama i oko njih, ako to već nisu oni sami, su isto tako mnogi ljudi koji su radili nečasne stvari i koji su zapravo sramota ovog društva. Da. Toliko, Saša, hvala lijepa na uključenju. Hvala. Dakle, prokomentirao bih gospodina Lekovića. Dakle, gledajte, jasno da za Republiku Hrvatsku niko nije nanio štetu jer do 90. godine nije bilo Republike Hrvatske. Mi govorimo o sustavu u kojem je bio vrlo izražen komplot između ondašnjeg režima, totalitarnog, komunističkog i medija, jasno. Dakle, kad vi kažete, to je njihov stav, ali ne može biti stav novinara da, na primjer, kada su politička suđenja, novinar pravi hajku, pravi medijski linč, priprema presudu za koju se zna da će biti osuđujuća. Prema tome, to nikad ne bi smio biti lov na vještice. Ali o tome da oni koji su bili prije svega cenzori
dakle, uvijek je bilo cenzure u doba komunizma. Dakle, ne mogu cenzori imati pozicije koje su imali u hrvatskim medijima. A s druge strane, mislim da je Milanovića vlada napravila čitav niz pogrešaka kadrovski kojima je desnici koja ima legitimno pravo života u Hrvatskoj, dakle, govorimo čak uvjetno rečeno o HDZ-u kao desnici, onome što ona oko sebe okuplja, kao crvena krpa neke ljude kadrovirala. Uzet ćemo sad primjer gospođe Rakić, koju ja poštujem kao novinarku i kao sve. Što je bio interes dakle, te vlasti da nju iz mirovine povlači na poziciju jednog takvog osjetljivog mjesta kao što na ovome čelu ovoga vijeća za elektroničke medije i dovesti je u poziciju neugodnu da ona bude na čelu toga kada donosi odluka o zabrani rada jedne televizije ovoga na 3 dana ili što je bilo potrebno po mom uvjerenju dubokom uz uvažavanje stručnosti gospodina Radmana da ga oni kao jednog od kadrova Veljka Kneževića pozicioniraju na ravnatelja Hrvatske televizije. Dakle, to je bilo i recimo i što je bio potrebno da se proba usvojiti Lex Perković kako bi se spriječilo procesuiranje jednog od vodećih ljudi obavještajnog sustava u doba komunizma ovoga iz Hrvatske. Dakle, zbog takvog načina vi ne možete očekivati da će ovaj drugi politički pol smatrati da je nešto negativno kad oni traže lustraciju u tom dijelu. Da, na način na koji to treba odraditi, to je druga priča. Ja sam sklon tome da se ova rasprava nastavi i da se počne govoriti o kriterijima tko, dakle ne o imenima, nego tko, što, kako, zašto i na koji način. Da. Međutim, ne možemo a priori ni braniti kompletno članstvo Hrvatskog novinarskog društva, niti možemo kompletno sve one koji iniciraju priču o lustraciji napadati. Svrsishodnost je nešto drugo. Dakle, je li ima prostora da se u jednom blažoj formi modela nakon svih ovih desetljeća donese opet zakon o otklanju tih posljedica komunističkog sustava, što je konačno jedna od naših obaveza temeljem usvajanja naših rezolucija, deklaracija Vijeća Europe. Mislim da to postoji ovoga prostor, ali kažem koji se ne bi smio koristiti u obračunima. Jednu ću stvar kazati. Dakle, kada smo mi 98. predlagali zakon o lustraciji u Hrvatskom saboru, je se radile 2 zablude. Jedna je zabluda bila da je Tuđman protiv toga, predsjednik Tuđman da je protiv toga zakona i drugi da je to napad na SDP. O tom nije bilo niti govora. Dakle, upravo obrnuto, predsjednik Tuđman je bio za zakon, zato što... Ali tek kad je čuo na koji način on ne bi bio obuhvaćen. Ne, jer mi smo predložili u tom zakonu i ja sam toga stava i danas da svaki povlaštenik prošlog sustava koji bi bio inače zahvaćen zakonom, a koji je bio zbog svoje borbe za Hrvatsku proganjan, imao teške životne uvjete, bio u zatvoru, na njega se taj zakon ne bi odnosio. Jer to je i stav bi trebao biti jedne ozbiljne moderne hrvatske desnice. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, to je kada je dio HDZ-a pristao tu našu inicijativu tada, nije to bilo upereno toliko protiv ondašnjeg SDP-a koji nije bio stvarna prijetna u tom trenutku HDZ-u, nego je to odgovaralo unutar njih koji obračuna na tragu, što je pesnik rekao da je puno tih kadrova prešlo u sam HDZ. Ja kad sam s Račinom razgovarao tada oko inicijative, kažu on, čuj, mi ćemo ti kod glasovanja biti suzdržani oko dnevnog reda, to će ti HDZ skini iz dnevnog reda. I tako je bilo, dakle, kod glasovanja o usvajanju na dnevni red 98. godine, 7 glasova je bilo za, 63 je bilo protiv, dakle, HDZ je glasovao tada protiv, SDP je bio suzdržan. Tako je bilo i u drugom pokušaju. Prema tome, ja ne bih to tretirao kao da je to inicijativa kuprena protiv pojedine političke stranke, nego protiv jednog kruga ljudi koji zaista, po mom mišljenju, ne bi trebali, ako ih još ima u javnom životu Hrvatske, a ima ih, ne bi mogli određeno vrijeme, 5-10 godina, se kandidirati i aplicirati određene funkcije. Teško bi se našli. I to nije kršenje ljudskih prava. Dakle, ja sam zato da mi uzmemo standarde koje postoje u Europskoj uniji, pa uzmimo Poljsku, uzmimo Češku, naprimo, da otvorimo raspravu. Dakle, ne treba ništa donositi na prečac, ali mislim da oni koji govore o lustraciji moraju biti kompetentni, obrazovani. Ja im preporučam svima koji sa desnice ulaze u tu temu, neka prouče moj prijedlog zakona o lustraciji, da ne bi pričali gluposti po medijima. Eto, prije PP-a, ja samo imam potrebu komentirati ona 3 primjera. Sa Lex Perkovićem se apsolutno slažem. To je bio veliki faul bivše Milanovićeve vlade. Što se Gorana Radmana tiče, ne bih se štel mešat, njegova stručnost je možda bila došla do izražaja dok je radio za Microsoft.
ali njegova stručnost na čelu HRT-a nije do sad pokazala nikakve posebne rezultate. Mala digresija prije PPP-a. Dakle, pod njegovim vođenjem, ravnanjem mm-hmm. Hrvatske televizije, ona je postala agitprop ljevice u Hrvatskoj i to krajnje ljevice, što se ne smije ovoga dogoditi. Da čujem da treći primjer. Da. No, imate na HRT-u, u istinu imate svakake fele, što bi se kod nas reklo. Naime, svaka vlast koja je određivala, koja je upravljala neko vrijeme HRT-om, dovela je svoje ljude i sad tamo imate i ljude SDP, i ljude HDZ-a i ljude nekih trećih, tako da je tamo... Ali nemojte mi 10 puta replicirati kapeljske krijesove i mačka po šljemom, pazite. Da. Dakle, popustimo sad to. A što se tiče gospođe Rakić, još jedan put ću ovoga naglasiti. Dakle, i to je ono treće što sam htio reći, da. Ja mislim da ona nije trebala uopće doći u tako neugodnu poziciju u kojoj se našla imenovanjem na tu dužnost. Dakle, njena stručnost, kompetentnost kao novinarke, koja je, kako je rekla i Hloverka svojedobno, da je ona bila uz Tuđmana i tako dalje, ona je se možda mogla na neki drugi eksplicitni način valorizirati. Međutim, na način da ona donese odluku o kao vodeći čovjek toga vijeća, o zabrani rada jedne televizije na 3 dana zbog nečega što je neki novinar rekao, a šta je to? Ona je potpisala odluku, donijela je vijeće. Ma dobro, mislim. Ona je dovedena, dakle, zbog toga smatram da bilo koja opcija politička, pa sad i HDZ-ova koja je na vlasti, mm-hmm. mora voditi računa da sa svojim nekim kadrovima ne provocira do krajnje mjere ove drugi pola i obrnuto. Dakle, ako težimo nekom zajedništvu, minimalnom nekom, recimo. No, mislim da je gospođa Rakić dovedena zato što je vrhunska profesionalka i što je većina ljudi bliskih struci to priznaje. Je li njoj bila neugodna ta pozicija? Vjerojatno nije, kad je prihvatila. Ona nije bila nikad dio obavještajnog sustava. Istina, kao svaki vanjskopolitički novinar prije odlaska u inozemstvo, morala je razgovarati sa pripadnicima tih službi, ali to ne znači ne, ni da je u doba komunizma, ni jedan novinar koji je bio vanjsko-politički izvjestitelj od Tomislava Jakića, od Mirjane Rakić, koji je bio direktor HTV-a, oni su svi morali polagati ovoga izvještaja i na takav način hoćeš, nećeš, bio si dio sustava. Međutim, sad je tu pitanje je sad standarda kriterija, hoćemo li to uzeti za zlo u donošenju zakona o lustraciji ili nećemo. Ali ne možemo da to ne bude dio razgovora. Kako je mogla biti ona, nisam mogao biti ja, recimo. Tako, govorimo sad o nekim modelima. Dakle, znači, bio je neki privilegirani status i položaj da je neko mogao i Radman postati direktor HTV-a, nije mogao postati Ante Đapić. Da, zato što je imao liniju koja mu to omogućavala i vidite, tako. Prema tome... pokojnog Ivana Vekića, mog gosta i u ovom studiju i u Kartama na stol, jednom pitao za kodno ime kojim je bio evidentiran u službama bivše UDBA-e, pa kako je došlo do toga, je li bio suradnik, pa se gotovo naljutio na mene i objašnjavao da je on u stvari, dok je hodao gradom, ponekad susreo neke poznate ljude i s njima razgovarao o nečemu, a nije znao recimo da su neki od tih ljudi bili udbaši u stvari i da taj kad se vratio u svoju službu da je onda evidentirao da se sreo s njim u gradu i šta mu je on rekao. A on je to rekao u jednom neformalnom razgovoru. Da bi moglo biti zloporabe, da bi moglo biti užasa oko tih stvari, to je svakom jasno. Međutim, zna se kako se može utvrđivati je li neko bio suradnik mm-hmm. ili nije bio suradnik. To je ako nema tvog potpisa da si podnosio izvješća, informacije mm-hmm. o tome da je Ante Đapić razgovarao sa Gornom Flauderom i da ovaj rekao to i to, sve drugo bi bilo inženjering. Ali onaj način, ako postoji izvješća, 7, 8, 10 izvješća u kojima Ante Đapić izvješćuje o tome ko je šta radio, činio, onda to već postoji dobra osnovana sumnja, to sam da kasno crviti. Ajmo ostaviti 10 minuta našim gledateljima. Ovo je tema za koju imam osjećaj da će je dobro prihvatiti. Prvo kratak PP, a onda vi. Dobar dan, izvolite. Halo,
Halo. Ja bi trebao gradonačelnika, bivšeg gradonačelnika, saborskog zastupnika i političara koji ja jako cijenim. Sluša vas, izvolite. I da mi odgovori. Predsjednik Hrvatskog novinarskog društva je Siniša Kovačić. Ne, Saša Leković. A ko je taj Leković i koga on predstavlja u novinarskom društvu? Saša Leković je predsjednik Hrvatskog novinarskog društva. Ne, predsjednik novinarskog društva je Saša Kovačić iz Hrvatske televizije. Pa dobro, on je na Hrvatskoj televiziji možda predsjednik. Ne, on je predsjednik novinarskog društva Hrvatske, ne na televiziji. Predsjednik novinarskog društva Hrvatske, a ne Saša Leković. Dakle, imate ovako, imate Hrvatsko novinarsko društvo. Predsjednik Hrvatskog novinarskog društva je Saša Leković. Imate Hrvatsko novinarsko društvo Ogranak na Hrvatskoj televiziji, možda je tamo Siniša Kovačić. Ne. Imate predsjednik novinarskog društva koji je osnovan prije... Da vam kažem, imate Hrvatske... Prije dva mjeseca osnovan novinarsko koji je Siniša Kovačić. A, ne mogu se nadvikivati s vama. Imate Hrvatske novinare i... pisce ili kako se, i publiciste. Hrvatske novinare i publiciste. To je još jedno društvo nedavno osnovano koje okuplja... recimo tako... Tako, znači sad je Saša Leković je novinarsko, jugokomunističkog novinarskog društva. Ne možete društva. Tako govoriti, nije to jugokomunističko društvo, ne. Jasno. Ne, to nije jugokomunističko društvo, to je profesionalno društvo koje ima dugu tradiciju. I postojalo je prije socijalizma i u onoj bivšoj Jugoslaviji, bivšoj. Dakle, Hrvatsko novinarsko društvo ima svoju tradiciju. Pitanje je kakva je sada struktura toga društva. Dakle, novinarsko društvo je kroz svoju povijest imalo vrlo progresivnih ideja i domoljubni nacionalni, ali imalo je i jugoslavenskih i jugonostalgičarskih. Ovo sada, kakva je sada struktura novinarskog društva, ja apsolutno to ne podupirem i mislim da način na koji oni funkcioniraju kod nekih osjetljivih pitanja u Hrvatskoj, oni uvijek nastupaju sa pozicija ideološke opredjeljenosti. Zbog toga su nastala i druga društva o kojima gospodin hoće kazati, ja mislim da on tu u dobroj mjeri upravo. Znate, ja se ne bih naravno složio, ja moram braniti svoju... zato vi jeste lijevo-liberalni novinar, a ja sam sa pozicija Hrvatske desnice, zbog toga se mi ne možemo u tom smislu poklopiti, ali ne znači da ne možemo civilizirano razgovarati, jel tako? Do osnivanja drugog novinarskog društva je došlo zato što nisu bili zadovoljni ideološkom neobojanošću ovog društva. Oni žele ideološki obojati, pa sa svoje društvo ideološki obojali. Ja mislim da je Hrvatsko novinarsko društvo apsolutno ideološki obojano i previše i da to treba ovoga promijeniti. Hoćemo stvoriti klimu da promijenimo, vidjet ćemo. Ajmo čuti naše gledatelje, izvolite. Dobar dan. Pa vidite, prvo bi trebalo otvoriti dosije u Zagrebu, ali i u Beogradu. Jer je udba bila umrežena, ne može to ostati izolirano. Tako je. I onda idemo na lustraciju. Drugo, vi imate danas spor koji je izgubio Nacional, a neće da prihvati svjedoka Manolića koji predlaže žive svjedoke da je Karamarko radio sudbom. A Karamarko se ne zalaže da se to istraži. A sud, kakav je sud koji zakazuje za 3 mjeseca raspravu i igraju na biološki vijek trajanja Manolića, 3 mjeseca. Pa na prvoj je sjednici, hoće se pomiriti, neće, idemo u raspravu sa svjedocima i sa dokazima. Znači, Karamarko bi se trebao zalagati da se to ovoga dokaže. Di smo onda? Znači, mi moramo otvoriti to, pazite, moramo otvoriti, mi ne možemo tu sada ciljano ići na nekoga, ne? Da. Slušajte, ti zatvornici poslije 80. kad je Tito umro, ti politički zatvornici ne vrede ništa. Imali su priliku i Tuđman i ostali koji su bili u Beogradu 60-65 da nešto za Hrvatsku kažu. Ti zatvorenici koji su posle 70, to ne vredi ništa. Kakvi su to politički zatvorenici? Pa kada je Tito umro, mogo si svašta pričati što si htio. Prema tome, ono do 80. 79. treba cijeniti. Zaista treba cijeniti ta vremena. Ovo poslije koji se pretvaraju i ubacuju, to nije ništa. Da, hvala vam lijepa. Dakle, ja podupirem od gledatelja stav da treba otvoriti dosije. Dakle, to je neki minimum, pa ako hoće neka vidi svoj dosije i tako dalje. Ovih zadnjih 10 godina socijalističke Jugoslavije? Ne bi ublažavao, nije to baš bilo, to je također bila diktatura komunistička. I onda je državna sigurnost ubijala. Moj
pokojni stric Ante ubijen 89. godine od, po nalozima UDBA-e. I ono što sam ja, kako nisam mogao sa inicijativom lustracije ništa napraviti u Hrvatskom saboru, ja sam tada morao posegnuti za logistikom druge države, dakle Njemačke. I to je posebna priča o kojoj sam govorio. Ovo suđenje sad su posljedice toga. To sam ja inicirao, ali hoću kadat, bilo bi puno bolje smo mi u Hrvatskoj, mi volimo često govoriti u Hrvatskoj, treba otvoriti tamne stranice i otvoriti. Nema tamne stranice od doba vladavine komunizma i likvidacije ljudi koji se nisu mogli nikako braniti kao hrvatske emigrante. I mislim, a da ne govorimo o progonima u Hrvatskoj, punih zatvora, ko je za to odgovoran, ko je donosio odluke, ko je sudio, ko je tužio, pa da malo oko toga se porazgovaramo. I zbog toga mislim da lustracija još uvijek ima smisla, ali kažem, možda u nešto drugačijoj formi nego kako sam ja predlagao prije 20 godina. Halo, halo. Čujete li nas? Halo. Izvolite. E, halo, jel me čujete? Da, u eteru ste. E, budite dobri, kako je moguće da Saša Leković, profesor sa Beogradskog univerziteta, je predsjednik Hrvatskog novinarskog društva, a ima samo srednju stručnu spremu? Ja ne znam da je on... On radi honorarno kao profesor na nekim privatnim... Na nekim privatnim univerzitetima, pa ako će ga neko angažirati u Beogradu, zašto čovjek ne bi prihvatio? Zašto bi to bilo nespojivo sa funkcijom predsjednika HND-a? Ne pada mi ni u primisli biti odvjetnik Crnoje. Recimo, u primisli mi. Mislim da je napravio čitav niz grešaka, gafova i tako dalje. Ali ako se njemu uzimalo kao veliki krimen lažno prebivalište, onda isto tako mislim da na čelu HND-a, ovo nisam znao ovaj podatak, ne bi trebao biti hrvatski novinar koji radi u Beogradu, izvršio što je rekla gospođa, nisam je najbolje razumio. Koliko mislim da su to osjetljive stvari. Dakle, treba o to nekim stvarima računa. Mi ipak nismo... Hrvatsko-srpska država. Mi smo hrvatska država u kojoj postoje neki standardi ponašanja koji bi se trebali držati. Bili smo biti u Sloveniji, na primjer, profesor u privatnom univerzitetu. Manje loše, ali bilo bi dobro da budu hrvatski. Dakle, radi se kao profesor. Dakle, Saša Leković je jedan od najpoznatijih istraživačkih novinara hrvatskih. Čovjek ima u istinu jedno 15-20 godina se bavi istraživačkim novinarstvom, sudjelovao je u nekim svjetskim projektima, recimo. To ne treba glorificirati ovoga. Šta radi u Beogradu? Samo da kažem, identificiranje onih računa na koje tajkuni iz raznih država tamo na nekim Kajmanskim otocima i tako dalje, identificiranje tih računa, to je međunarodni projekt bio u kojem je on sudjelovao. Pa onda traženje otete djece koja se koriste ili bijelog groblja. Hvala vrijedno, dobro. Da, dakle, uistinu se dokazao u tom smislu i to je radio s kolegama iz zemalje bivše Jugoslavije i drugih i onda su ga angažirali na nekim sveučilištima kao dokazanog profesionalca. Po meni nema ništa sporno da on predaje na bilo kojem vanjskom sveučilištu, univerzitetu, privatnom ili državnom, ako će se baviti svojim strukom i učiti mlade ljude kako treba ovaj posao obavljati. Dakle, on mislim da je na nekom. Govorimo o javnim poslovima, osjetljivim za hrvatsko društvo. Na čelu HND-a treba biti stvarno osoba koja ne bi trebala u svom nekom habitusu i političkom, ideološkom biti nikome sporna. Dakle, treba probati depolitizirati hrvatsko novinarsko društvo. Ali ono koliko ja imam iskustva, dakle, otkad se politikom bavim javno, otkad sam obnašao brojne važne dužnosti, ja recimo ne bi dao prolaznu ocjenu načinu na koji se HND ponašao u posljednjih, evo neću govoriti 30 godina, ali u posljednjih 10-15 godina, oko ocjene pojedinih događaja u Hrvatskoj u koje je više nego jasno da su oni naslonjeni na jednu političku stranu, a to ne bi smjeli biti. Imate pravo na taj stav. Da, imam stav taj. Ja sam stava da se nema što depolitizirati jer ne mislim da je Hrvatsko novinarsko društvo politizirano. Da, mislim, ne bi stranački orijentirani. Imamo još naši gledatelje na telefonu. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, dugo čekam. Izvolite. Biću vrlo... Budite. Vrlo kratak i razložan. Ja bih htio samo reći da gospodin predsjednik novinarskog društva zajedno sa Đokovićem i zajedno sa Milošem Raonićem čine dukljansko-crnogorsko porijeklo, a i sam vaš gost, kada bi znao da je njegov Starčević porijeklom iz Crne Gore i Tesla i skupa njegovo prezime Đapić i da nabraja mnoga druga prezimena u Hrvatskoj i u Srbiji, svako treće prezime u Srbiji je crnogorsko
i možda svako 600 u Hrvatskoj ili u Dalmaciji. Ali dozvolite mi, prosim vas, ako ćete mi dozvoliti. Ja ću to obrazložiti. A još ću vam reći vezano za gospodin Tuđman je bio u generalštabu, je bio kadrovik, što znači vrlo osjetljivo, onaj koji je birao ljude koji će špionirati. Nema tu dvojbe. A ova prezimena i ovo, gospodine voditelju, mogu vam nabrajati koliko god hoćete. Hvala, do Ivaniševića, do ovoga doktora što se kandidirao za predsjednika i tako dalje i tako dalje. Ali vrlo je čudno, dozvolite mi, prosim vas. I Raonić i Đoković su Crnogorci, Dukljani. Jedna od dva najbolja u svijetu tenisača. A uzmimo reprezentaciju kao bojaca, odakle njihovo podrijeklo, da ja kažem gospodinu Đapiću. Ne zna, problem je u fašizaciji, u fašizmu. Koja je to država, srpsko-hrvatska država, da bi ovaj bio tamo predsjednik novinarskog? Koja je to država? Ja prvi put to čujem. Srpsko-hrvatska neka država nova. Nema. Dobro, evo, ne. Moramo je završiti emisiju. Ne, ja to nisam ni rekao. Ja kao prvo želim da ne bude zabune neke zagledatelja, vi ste u zraku. Ja ne mislim da se hrvatstvo mjeri po krvnim zrncima, nego po odnosu prema domovini. To meni nikad nije bilo sporno. Dakle, i uopće nije trebalo potrebno na ovakav način i naglašavati. Dakle, ja sam čitavim svojim političkim životom i radom pokazivao da mi etnička pripadnost nacionalna u Hrvatskoj znači mi, ali mi nikako to nije prepreka. Ajde, da ja gledam sve građane na Hrvatske na jednaki još način. Jedno važno prema, pitanje, samo prema to kakav je odnos njihov prema Hrvatskoj. Pa da završimo emisiju. Mislite li da će nešto biti od ove lustracije? Bolje bi ja da vidim da li može biti Hrvat na čelu Srpskog novinarskog društva. Kad čovjek tako... Ne, ali, mislim da Saša Leković nije Srbin. Pa ne, nisam rekao da on Srbin. Ali, kad gospodin govori o prezimenima no, i tome... Dobro, nije bitno. Bitno je hoće li nešto biti od te lustracije, vjerujete li u to? I ono, hoće li Most kao partner bez kojeg se takva odluka ne može provesti, to dopustiti? Ja mislim da je sa ostavkom Crnoje da će ta priča zastati u političkim krugovima HDZ-a, a ako je žele otvarati dalje i obnoviti, onda mislim da treba i to raditi na jedan studiozniji, ozbiljniji način i da je mora HDZ kao stranka pokrenuti, a ne imati odbor za branitelje kao paravan, jer tu ima puno nespretnosti i loših poteza koje onda praktički jednoj dobroj ideji nanose veliku i nemjerljivu štetu. Zahvaljujem. Hvala vama. Lijepo poentirano za kraj. Hvala vama na pozornosti. Sutra smo u isto vrijeme na istom mjestu, pa nas gledajte. Bog.